Sine rijeka koja godinama unazad pruža bijeg od podgoričke vrućine mnogim generacijama. Pored mjesta za koja su svi čuli i koja mnogi ljudi posjećuju i gdje je često gužva, postoje i mjesta na kojima možete biti sami. Bilo da izaberete gornji dio toka Cijevne ili donji dio, možete naći skrivene plaže. Upravo jedna takva je ovdje na kući Rakića koju smo mi danas posjetili. Čega je meni Cijevna izuzetno draga su uspomene i to što svaki put kad je posjetim, prisjetim se odrastanja na ovim stijenama.